Ti slušaš podcast Rad po mjeri čovjeka, podcast u kojem pokrećemo razgovor za bolji posao. Dobar dan, slušaš još jednu epizodu podcasta Rad po mjeri čovjeka, a sa vama je danas Luka Čuljak. Podcast je pokrenuo Savez samostalnih sindikata Hrvatske u suradnji sa zakladom Friedrich Ebert. Svakom epizodom pokrećemo razgovor o radničkim i sindikalnim temama u želji da stvaramo prostor za razumijevanje važnosti sindikalnog udruživanja na radnom mjestu. Nije drugačije ni u ovoj epizodi. Danas razgovaramo o Zakonu o radu i u sljedećih 30 minuta pokušat ćemo rasvijetliti koja je svrha Zakona o radu i koje su najčešće zablude i mitovi. Pored toga, ovom epizodom želimo skrenuti pažnju gdje i kako pravovremeno doći do informacije koja se tiče radnog prava. Iako neophodan za radno pravo, Zakon o radu nije jedini zakon koji definira radne odnose. Ovim zakonom propisuju se minimalna prava iz radnog odnosa i svega onoga što proizilazi iz ugovorene strane radnog odnosa. Zakon o radu okvirno uređuje odnose između radnika i poslodavca, a radnicima jamči tek određena minimalna prava. Sve ostalo predmet je pregovora i dogovora između radnika i poslodavaca, te u krajnjoj liniji ovisi o savjesti radnika, o važnosti zaštite i unapređenja svojih prava. Jedna od ključnih karakteristika ZOR-a je da se ne može primjenjivati i tumačiti bez istovremenog korištenja i drugih izvora prava. Tako mnoga pitanja koja se tiču radničkih prava i organizacije rada neće biti uređena samo Zakonom o radu i ugovorom o radu, već i pravilnikom o radu, koji se donosi jednostrano, odnosno pravilnik donosi poslodavac. Ili pak kolektivnim ugovorom do kojeg se dolazi pregovaranjem, a zatim i sklapanjem kolektivnog ugovora između poslodavca i sindikata. Zadaća Zakona o radu je dvojaka. S jedne strane, on jamči minimalna prava radnicima, a s druge postavlja okvir unutar kojeg radnik i poslodavac pregovaraju i ugovaraju uvjete rada. Radno pravo nastalo je u 19. stoljeću upravo uključivanjem države u ugovorne odnose radnika i poslodavca. Do toga je došlo jer je država prepoznala da je radnik slabija strana u tom odnosu i da je radničku poziciju potrebno više osnažiti. Stoga, iako se uvjeti rada u principu definiraju kroz ugovor o radu i mijenjaju kroz kolektivne ugovore, izmjene Zakona o radu uvijek signaliziraju promjenu u odnosu moći između radnika i poslodavca općenito, a u širem smislu i promjenu odnosa države prema ekonomsko-socijalnim pravima i položaju građana. Zbog toga smo za ovu priliku ugostili izvršnu tajnicu za radno i socijalno pravo, Sunčicu Bernardić. Sunčice, dobar dan i dobrodošla u podcast Rad po mjeri čovjeka. Dobar dan, Luka, hvala vam na pozivu. Vi ste izvršna tajnica za socijalno i radno pravo u Savezu samostalnih sindikata Hrvatske. Za početak, možete li nam reći koja je i kolika je važnost Zakona o radu? Pa evo, Luka, mislim da si ti dobro neke stvari napomenuo u uvodu. Što se tiče samog Zakona o radu, ono što je važno reći da je on opći propis koji uređuje radne odnose u Republici Hrvatskoj. Znači, svi one osobe koje imaju ugovor o radu sa hrvatskim poslodavcem, zapravo njihova prava i obveze uređene su na isti način, uniformno, kroz taj zakon. Iz toga možemo zaključiti nekoliko važnih stvari, a to je zapravo da on ne može ići u detalje. Znači, on uređuje radne odnose od jedne spremačice do jednog doktora, do jednog informatičara ili software developera koji radi recimo od kuće fleksibilno, na koji način to može biti. Pa onda zapravo se pitamo koja je njegova uloga i to je vrlo jasno. Ona je na neki način zapravo nekakva vrsta civilizacijskog zakona koji zapravo određuje što država smatra da mora biti ispoštovano u konceptu radnog odnosa, koji je opet ugovorni odnos između poslodavca i radnika kojem taj radnik prodaje svoj rad u zamjenu za plaću. Samo radno pravo i sami zakoni, i pogotovo ovaj naš, odražava 150 godina najmanje određene radničke tradicije, znači u njega imamo utkanu povijest, isto tako imamo određene standarde koji su se razvijale kroz taj takozvani tripartitni dijalog između poslodavaca, radnika i vlada, kroz recimo konvencije Međunarodne organizacije rada, a u posljednje vrijeme sve češće viđamo i da se ta nacionalna radna zakonodavstva
harmoniziraju, kako to kažemo, kroz to što moramo implementirati neke stvari iz europskog prava. Znači, i europsko pravo se čak i u kontekstu tog jedinstvenog tržišta brine za to da sve države moraju garantirati radnicima primjerice određenu vrstu čak i minimalne plaće, ali recimo i dnevni odmor, tjedni odmor i tako dalje. Ono što je isto bitno, zašto uopće pričamo o tom zakonu o radu, pogotovo je često pitanje to koje se postavlja, u kojoj mjeri zapravo zakon o radu može i uređuje moj radni odnos, kako se on tiče mene kao netko ko ima ugovor o radu, je zato što je on možda čak u toj svojoj nekakvoj prirodi najpolitičkiji od svih zakona. Ako pogledate znači sve te stvari koje traži da se urede ugovorom o radu, ona zapravo jako puno u to ulazi u našu svakodnevnicu. Mi na radu provedemo i po 8 sati dnevno, što je često i puno više nego što možemo provesti recimo sa svojim partnerom u braku koji uređuje obiteljski zakon i tako dalje. I teško je zapravo očekivati ili oslanjati se na sam zakon o radu da će uspjeti znači osigurati sve ono što je dio i nekakve kulture i nekakvih drugih propisa, izvora o kojima ćemo isto tako govoriti. No u onom trenutku kad se zakon o radu mijenja, to je nešto o čemu često onda znamo slušati kao nekakvoj kontroverziji i na televiziji, možda nam nije jasno, tu postoje nekakvi sindikati, postoje nekakve udruge poslodavaca. Zapravo signalizacija je to da se nekakvi odnosi moći mijenjaju. Znači država u onom trenutku kada ulazi u izmjene zakona o radu, a to je zakon u kojima se naravno i pozivaju obje strane, i organizirani radnici, organizirani poslodavci da kažu što žele, što misle, kako misle da ti odnosi trebaju izgledati, zapravo mi pomičemo tu ljestvicu ili na stranu toga da smatramo da tržište rada treba jače zaštititi, da moramo prepoznati nekakve nove novine, ili ono što je nažalost u jednom velikom dijelu hrvatske povijesti bio slučaj, da pretežemo na tu stranu interpretacije, da moramo poslodavce oteretiti, da je zapravo fleksibilni radni odnosi su ključ konkurentnosti gospodarstva i tako dalje. Spomenuli ste zapravo da je to najpolitičniji zakon, a ujedno ste iskicirali zapravo ulogu i svrhu zakona o radu. Pa jel nam sada možete reći najčešće i zablude i mitove koji se dešavaju pri tumačenju ovoga zakona? Da, pa jedan sam spomenula, to je ovaj koji je vezan upravo za taj nekakav politički movens, a to je što smo jako dugo, i još uvijek nam se to pojavlja u javnom prostoru, imali tu ideju da zakon o radu na neki način možemo mijenjati kako bismo poticali poduzetničku klimu, kako bismo rasteretili poduzetnike koji će onda moći bolje poslovati i tako dalje. To po samoj definiciji nije točno, zato što je, kao što sam spomenula, radi se o ugovornom odnosu, individualnom ili kolektivnom, ako je riječ o nekakvim prostorima na razini poslodavca, i to radno pravo se razvija upravo sa tim ciljem da zaštiti radnika, ali je radnik slabija strana. Znači, isključiva svrha i postojanje tog radnog prava, jer mi imamo znači pravila o tome kako se sklapaju bilo koji ugovori od kupoprodaje stana do izrada nekakvog dijela, sva nastaju razumijevajući to da radnik u tom odnosu ima potrebu i živjeti od njega i ostvarivati egzistenciju, a s druge strane da je poslodavac taj koji je jača strana, koji može diktirati uvjete rada i tako dalje. Znači, to je definitivno nešto protiv čega mi sindikati nastojimo zapravo to u javnosti govoriti i propagirati tu sliku da zakon o radu mora u nekoj mjeri, znači ne u nekoj mjeri, nego štititi radnike. Da, spomenuli ste na početku zapravo i ovu posljednju izmjenu zakona o radu i sada kako govorite već o odnosima poslodavac-radnik. U medijima smo mogli čitati da su poslodavci razočarani, na primjer, ovim novim izmjenama zakona. Možete li nam približiti kontekst u kojem je rađena ova posljednja izmjena zakona i kako su se uopće zapravo vodili pregovori oko tog zakona i imaju li zapravo razlog poslodavci biti nezadovoljni ishodom, ajmo reći?
Pa mislim da je taj nekakav ocjena poslodavaca posljedica toga što zapravo prvi put u povijesti Hrvatske, a zakon je mijenjao drastično nekoliko puta, 1, 3, 4, sa nekakvim manjim ili većim izmjenama između toga, imamo promjene koje ne idu sustavno na teret radnika i znači ideju rasterećivanja poslodavaca u bilo kakvim obvezama. Pritom poslodavce pri promjenama zakona o radu možemo rasteretiti na dva dijela. Jedne su one strane koje zanima državu, koje zanima inspekciju, stvar provedbe, stvar nadzora. S druge strane možemo ih rasteretiti sa strane radnika na način da smatramo da radniku ne treba dovoljno rano najavljivati raspored radnog vremena, da mu možemo davati više ugovora na određeno i tako dalje. Ove sada izmjene stupile su na snagu početkom ove 2023. godine, ali pravi razgovori o njima krenuli su službeno već krajem, znači u 10. mjesecu 2020. godine. To nam govori o tome da je riječ o jednom jako dugom procesu, iako možda ne nužno i produktivno, zato što sa strane vlade nismo imali jasnu orijentaciju u kojem smjeru žele mijenjati zakon, u kojem opsegu žele mijenjati zakon, a naravno sindikati i poslodavci kada sjednu za stol imaju potpuno oprečna zapravo i viđenja i mišljenja, čak i ako razgovaramo o pravu, i moram napomenuti da je to nešto što je potpuno normalno, jel? Znači postoji taj onda mehanizam nekakvih pregovora i facilitacije, na krajnjoj liniji političke volje države u kojem smjeru smatra da mora ići. Ono što isto da svaka vlada zapravo smatra da treba mijenjati nekakav zakon o radu, jer je to neka vrsta najlakše reformske mjere, uvijek se u to ide na početku mandata, ali zapravo i zakon o radu je dosta nekakav fiksni zakon, mi to govorimo o nekakvim konkretnim odnosima, imate radno vrijeme, imate plaću, imate isplatu plaće i tako dalje. U ovim pregovorima okidač su zapravo bile promjene koje su nastupile sa pandemijom. Tada su poslodavci krenuli, imali smo doista neke situacije bez presedana i ono što je vlada rekla da je zanima da promijeni prvenstveno ovim zakonom su bile 3 stvari, znači ugovor na određeno, za koji smo godinama, imali smo o tome isto tako emisiju u ovom podcastu, govorili kako se zapravo taj institut potpuno deformirao, kako imamo veliki problem sa prekarnošću rada. Druga stvar koja je vlada htjela urediti bile su rad na izdvojeno mjesto rada, o tome ću isto tako nešto reći. Te treća stvar, općenito kako odgovaramo na ove izvanredne okolnosti. Naravno na to imali smo još i 2 europske direktive, jednu o privatnim i profesionalnim mogućnosti usklađenju privatnog i profesionalnog života, te drugo o transparentnim i predvidivim uvjetima rada. Mm-hmm. Dakle, zapravo nekako kontekst koji je prethodio ovim izmjenama zakona o radu donekle je usmjerio sam ishod zakona koji je sada već na snazi. U toj posljednjoj izmjeni Zora, recite nam, pored ovih navedenih, što je se još bitno promijenilo i koje su najvažnije izmjene? Već sam spomenula, znači, ugovor na određeno. Tu smo doista imali jedan pomak u smislu defleksibilizacije. Nešto što smo 2014. smatrali da je poželjno za naše tržište rada, sada smo zapravo izmijenili na način da smo dodali neke dodatne osigurače kada smijete raditi na određeno, znači pod koji su to dopušteni razlozi, te također da ne možete neograničeno čak i brojem ugovora raditi na određeno vrijeme kako se to ne bi zloupotrebljavalo. Drugo područje, spomenula sam rad na izdvojeno mjesto rada. Tu smo malo ušli u nekakve odredbe na način da su se definiralo jasnije tko ima pravo na troškove, tko nema. Moram napomenuti da mi sa sindikalne strane nismo potpuno zadovoljni bili sa time, zato što smo smatrali da se tu napravila jedna nepravedna diferencijacija između radnika koji će raditi na daljinu i onima koji će raditi na fiksno mjesto rada, a zapravo sam taj sadržaj radnog odnosa se nije bitno promijenio. Treća stvar, jedna bitna izmjena je bio dodatni rad, odnosno shvaćanje koliko možemo raditi ukoliko već imamo ugovoren radni odnos, recimo sa jednim poslodavcem, 40
40 sati. Tu smo malo proširili taj fond radnih sati, to je naravno pod utjecajem promjena na tržištu rada, te smo naravno uredili kako izgledaju ti odnosi zapravo između jednog i drugog radnog odnosa, odnosno poslodavca. Imali smo još neke druge izmjene koje su se odnosile na isplatu plaće, uglavnom nekakvo tehničko popravljanje. Uveli smo neke nove dopuste, prvenstveno dopust za pružatelja osobne skrbi, uveli smo neka zaštitna prava za one koje rade na prekarnijim oblicima rada i opet iz ovih direktiva koje sam spomenula. Ono što je bio jedan od naših glavnih zahtjeva bila je mogućnost ugovaranja povoljnih prava za članove sindikata. To je nešto što trenutno u zakonu nije bilo jasno. Da li nam možete približiti zapravo što se promijenilo u novoj regulaciji zapravo platformskog rada? Pa platformski rad je nešto što nije bilo na taj poseban način regulirano u našem zakonodavstvu, niti je bilo regulirano u principu ni jednom drugom zakonodavstvu. Da, to je isto nešto što je zapravo kontekst donio, dakle radni kontekst i ono okruženje, dakle da se zapravo zakon mijenja. Tako je. Znači mi imamo jednu novu situaciju koja nije po ničemu zapravo novi oblik rada, i dalje se radi o nalogu, i dalje se radi o izvršavanju posla i naknadi, ali zbog digitalizacije imamo tu mogućnost da su se zapravo te velike tvrtke nisu htjele proglasiti poslodavcima, i imamo uvođenje novih posrednika, takozvanih agregatora, i trebalo je taj radni odnos urediti. To je nešto protiv čega smo bili jako protiv. Mi i dalje smatramo da jedino uređenje tog radnog odnosa trebalo biti da prepoznamo u kojim situacijama je ta digitalna platforma poslodavaca, kojem nije. Da li ste vi samo zaposleni ili de facto ste u radnom odnosu, pa to znači da imate i neka prava. Jel? Nadamo se isto tako da će možda ova i nekakva vrsta radničkog organiziranja ipak doprinijeti tome da se vidi da se radi o štetnom uređenju koji pogoduje zapravo samo posredničkim firmama koji tu njihovo djelovanje se praktički legalizira. I isto tako spomenula sam ovo europsko pravo. Nadamo se da će direktiva koja se treba donijeti na razini Europske unije zapravo i na našu nekakvu inicijativu donijeti ograničavanje toga što posrednik može ili ne može biti u tom radnom odnosu. Mm-hmm. Evo za kraj jedno zapravo veliko ključno pitanje. Može li se sadašnji zakon o radu poboljšati, odnosno da se njime prošire i dodatno zaštite radnička prava? I ako može, na koji bi način to bilo? A drugi dio tog pitanja bi bio, pored ZOR-a, putem kojih još metoda i alata se može doći do poboljšanja položaja radnika i radnica? Mm-hmm. Pa poboljšanja u zakonu o radu uvijek ima. Da to nije tako, mi ne bismo imali prijedloge izmjena na gotovo 50 članaka. Negdje je to proizlazilo iz samog nekakvog koncepta, primjerice prekovremeni rad, mora li on biti dovoljno najavljen, a negdje je proizlazilo iz stvari koje smo uočili da se pojavljuju u praksi i koje zakon treba adresirati. Uvijek postoje načini da zakon ide više, znači u korist radnika, ali zapravo i ti načini su dosta limitirani u smislu kako bi se ta zakonska odredba odrazila, znači, na veliki broj radnika u praksi. Drugi dio tvog pitanja mislim je jako važan, jer zapravo nas vraća na ono što možemo nazvati još jednim mitom o zakonu o radu, a to je da zakon o radu uređuje naš radni odnos. Zapravo pitanje koje se postavlja u kojoj mjeri zakon o obveznim odnosima uređuje vašu kupnju stana. Znači i dalje ovdje imamo ugovorni odnos koji zapravo se zasniva ugovorom o radu i uređuje se jednim dijelom ugovorom o radu, i mi smo na neki način sa poslodavcem odgovorni da formiramo koji je to sadržaj, koje su nas to pitanja koja nas zanimaju te koja moramo urediti. Najvažniji izvor radničkog prava, ja bih rekla, je kolektivni ugovor, i rekla bi da je to ujedno i najvažnije pravo koje nam Zakon o radu daje, da te imamo pravo kolektivno pregovarati sa svemu što smatramo da je bitno za naš radni odnos. S jedne strane, kažem, kolektivni ugovor uređuje nekakve stvari, s druge strane daje nam mogućnost da odgovorimo na situaciju, da tražimo veća prava, da tražimo preraspodjelu profita, da tražimo zaštitu od inflacije i tako dalje, i uspostavlja tu zdravu ravnotežu ugovornu koja nas tjera i na pregovore, i na suradnju, i na ocjenu vlastite snage i koliko nam je do nečega stalo, koje nema kod recimo pravilnika o radu,
čemu se prepuštamo kada kolektivno ne pregovaramo i koje je zapravo potpuno u domeni poslodavca koji jednostrano odlučuje koja će biti naša prava i obveze. Sunčice, hvala ti na gostovanju i na razgovoru i nadam se da se čujemo i vidimo opet u ovom podcastu. Super, hvala ti puno. Došli smo do kraja naše 20. epizode i 3. sezone podcasta Rad po mjeri čovjeka. O Zakonu o radu razgovarali smo sa Sunčicom Bernardić. Spomenuli smo svrhu, ali i neke zablude oko Zakona o radu. Pored toga razgovarali smo i o posljednjim izmjenama ovog zakona, te kako te izmjene uvijek znače i promjenu u odnosima radnika i poslodavca. Stoga zaključujemo da koliko god pojedini Zakon o radu bio dobro napisan, ako izostane radničko organiziranje na radnom mjestu, teško će se ispregovarati povoljniji i bolji uvjeti za radnike. Radnici koji nisu sindikalno organizirani, poslodavcu je lakše kontrolirati, pa i uplašiti. Zbog toga je organiziranje na radnom mjestu, odnosno uključenje u sindikat, ključno za kolektivno pregovaranje, a time i poboljšavanje uvjeta na bilo kojem radnom mjestu i u bilo kojem sektoru. U ostalom, kako kaže i zakon, jedino sa sindikatom poslodavac pregovara oko kolektivnog ugovora. Jedino sindikat može voditi industrijsku akciju kao što je štrajk. Zbog toga ne treba polagati nade da će se zakonom zaštititi radnik do kraja, nego se kroz sindikat moraju zahtijevati veća prava na radnom mjestu, jer zakonom se ionako štiti minimum radničkih prava. A taj minimum znamo da nije dovoljan za dostojanstven rad, za rad po mjeri čovjeka. Ovim smo došli do kraja emisije, pa te pozivamo da posjetiš našu Facebook stranicu Rad po mjeri, gdje objavljujemo različite informacije o našim aktivnostima te savjetovanjima o radničkim pravima. Kao što znaš, sve epizode podcasta možeš poslušati na različitim digitalnim platformama, Spotifyu, Deezeru, Google Podcastsu i drugima. Možeš nas slušati i na Radio Tvornici. Čujemo se za par tjedana u sljedećoj epizodi podcasta Rad po mjeri čovjeka. Podcast Rad po mjeri čovjeka nastao je u suradnji Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i Zaklade Friedrich Ebert.